Gimnazija ili strukovna škola, perspektiva visokog obrazovanja ili dobra zarada još prije 20. Osnovnoškolcima u Osječko-baranjskoj županiji nude se brojne mogućnosti. Odabrati je teško, no mnogi već otprilike ili sa sigurnošću znaju koji im je sljedeći korak. Upisat ću poljoprivrednu veterinarsku školu u Osijeku za veterinarskog tehničara i doznala sam da, znači, nema bodovnog praga, nego sve ovisi o ostalim učenicima koji se upišu u tu školu, ali mnogi odustaju od te ideje, su svi sad za gimnazije. Misliš da ćeš moći upasti? Ja se nadam. Zašto upravo veterina? Iskreno volim životinje. To, znači, od malena i jednostavno za gimnazije nisam, nego većinu sam za životinje općenito. Otprilike znam, 50% šta ću upisati, ali ono, tu mi je malo ono potpora, ono neke privilegije da vidim. Što planiraš upisati? Opća gimnazija. Zašto? Pa ne znam, ono, nije kao da me roditelji više žele da upišem gimnaziju, ali kao i zbog sebe, zbog ono, ekipe, svega. Za keramičara mislim iću i pitao sam kao jel ima šans kao da upadnem sa trojkom i kao nema bodovnog praga, tak da moguće da ću ići. Zašto si odabrao upravo keramičara? Pa zato što moj pokojni deda je bio po Osijeku poznat po keramici, bio sam već jednom lijepio pločice, idem i... Ekonomsku i upravnu, zato što to me onako zanimalo od malena i ljudi su uvijek kao dobro govorili da se svađam sa ljudima. Jesi li doznala ovdje možda neke nove informacije koje prije nisi imala na ovom sajmu? Pa da, jesam, da manje učenika sada će primati u ove srednje škole sada. Na sajmu obrazovanja sudjelovale su sve srednje škole s područja Osječko-baranjske županije, njih čak 30, kao i svih 5 učeničkih domova. U prvi plan srednje škole stavile su svoje učenike koji su osnovnoškolcima objasnili zašto bi trebali upisati upravo njihovu školu. Klasična gimnazija ima nakon što ju se završi, ima različite mogućnosti što se tiče odabira fakulteta. Može se na apsolutno svaki mogući fakultet upisati. Jako je dobra priprema za maturu. Imamo nešto što druge škole nemaju, a to je 4 godine latinskog i starogrčkog. Uz to imamo jako, jako dobre profesore, susretljive i jednostavno jako je dobra organiziranost cijele škole. Isusovačku klasičnu gimnaziju sam prvobitno upisao zato što moja starija sestra, ona je sad treći, ja sam uglavnom to zbog nje upisao, ali sad kad sam došao tamo vidio sam da je to zapravo jako mala zajednica i da vlada velika prijateljska i obiteljska atmosfera u toj školi. I jednostavno sami se jako sviđa i ne bi uopće nijao ni za jednu drugu školu. A ja bih preporučila ovu školu zato što je za početak regionalni centar kompetentnosti, što nam omogućuje jako puno projekata i putovanja na koje se učenici šalju i uključuju. To omogućuje za početak jako puno prakse, što nam na kraju zapravo u poslu znači. Posao koji nam ova škola nudi je jako širok pojam, jako je opširno, može se jako puno toga raditi, otvara nam mnoga vrata i puno mogućnosti i stvarno mislim da se ne može pogriješiti. Uči se puno stranih jezika, konkretno engleski, njemački i francuski, što nam je na kraju krajeva u svakom poslu bitno. Naša škola ima velike mogućnosti, prvenstveno zbog toga što smo podijeljeni nekako u razne sektore. Znači, imamo od prehrambene, točnije THK. Za one koji se još nisu odlučili što bi željeli, imamo opću gimnaziju. Za one koji su više opredjeljeni za nekakvu kreativu, za rad na zemlji, tu je naravno cvjećari i agrotehničari i naravno PG. I na kraju bih spomenula ove operatere, CNC, što je isto jako zanimljivo. Na sajmu obrazovanja sudjelovala je i obrtnička komora, u kojoj su ranijih godina posjećivali osnovne škole kako bi potaknuli mlade na obrtnička zanimanja. Sada mogu na jednom mjestu doprijeti do još većeg broja osnovnoškolaca, pa pozdravljaju novi sajam, te se nadaju kako će i ovim putem pogurati mlade u smjeru majstorskih zanimanja. Zato bih ja preporučio djeci da upišu majstorska zanimanja, da upišu obrtnička zanimanja, da mogu pružiti uslugu i jako fino se da zaraditi, znači živjeti od obrtničkog kruha, da kažem, znači obrtnik danas je jedno cijenjeno zanimanje u društvu i mislim da niko od njih neće sigurno pogriješiti. Sajam obrazovanja bio je i prilika predstaviti nove programe srednjih škola, a koji su prilagođeni potrebama tržišta rada. Od ove godine, s obzirom na veliki deficit medicinskog osoblja, otvaramo smjer medicinska sestra, medicinski tehničar opće njege u našičkoj školi,
njega nije bilo u proteklih 30 godina. S obzirom da tamo imamo opću bolnicu, imamo dom zdravlja, dakle imamo zadovoljene uvjete za praksu, odlučili smo ga vratiti u tu školu, a ostavljamo jednak broj i u Osijeku. Osim toga, otvorili smo zanimanje komercijalist za djecu s poteškoćama, jer oni obično imaju mogućnosti samo pomoćna zanimanja, a djeca imaju puno veće sposobnosti i mogu upisivati druge programe. Od ove godine još jedna novost, program Dualni prodavač, gdje učenici dio nastave obavljaju u školi, a veći dio na praksi koja je i plaćena. Opcija stoga ne nedostaje, a osnovnoškolci trebaju u danima koji slijede samo dobro razmisliti.